Što je odnos između ginsenga i raka? Ginseng može inhibirati stvaranje stanica raka i pomoći osloboditi se općeg umora, koji prati kemoterapiju i većinu drugih vrsta liječenja raka. Studije o američkim i azijskim sortama ginsenga otkrile su da ginseng može ponuditi svojstva protiv raka, ali mora se provesti dublje istraživanje kako bi se u potpunosti priznale tvrdnje ginsenga i raka vrlo malo nuspojava povezano je s ginsengom. Kina, Koreja, Rusija i Japan proizvode azijski ginseng, dok američki ginseng raste uglavnom u sadu studije o američkom ginsengu i raku otkrivaju da ova vrsta ginsenga može povećati razinu energije i smanjiti umor kod osoba s rakom. Ginseng može pomoći tijelu da modulira fiziološki stres povezan s liječenjem raka i raka. Američki ginseng može inhibirati rast raka dojke kod ljudi koji se uzgajaju u laboratorijima. Što je koncentracija ginsenga viša, to će se postupno pojaviti rak. Visoke doze ovog ginsenga potpuno će spriječiti proliferaciju kultiviranih stanica raka dojke ometanjem sposobnosti tumora da stvori krvne žile. Studije provedene u Kini pokazale su da ljudi koji su uzimali azijske ekstrakte ginsenga često su pokazivali manji rizik od raka. Druga kineska studija o ginsengu i raku pokazala je da žene s rakom dojke koje redovito konzumiraju ginseng prije diagnoze imaju tendenciju da prežive duže od žena koje nisu uzimale ginseng. Ova studija o ginsengu i raku također je pokazala da žene koje su uzimale ginseng tijekom liječenja raka dojke izvijestile su o boljoj ukupnoj kvaliteti života tijekom liječenja. Korejske studije su otkrile da ginseng može usporiti ili zaustaviti proliferaciju raka kao što je rak debelog crijeva, rak dojke i rak pluća. Kineski ljudi koriste ginseng kao biljni lijek tisućama godina. Međutim, klinička ispitivanja još uvijek moraju biti provedena kako bi se odredili dugoročni učinci visokih doza ginsenga. Ispitivanja također mogu otkriti sve negativne interakcije koje ginseng može imati u kombinaciji s određenim lijekovima. Dok su dostupni znanstveni dokazi o učinkovitosti ginsenga još uvijek u potpunosti podržavaju tvrdnje protiv raka Osušeni korijeni određenih biljaka ginsenga još se uvijek koriste za liječenje nekoliko stanja, uključujući rak. Osim uporabe kao sredstva protiv raka, ginseng često pronalazi primjenu u liječenju bolesti dišnog i probavnog sustava. Mnogi ljudi također koriste proizvode ginsenga za liječenje određenih živčanih poremećaja. Ginseng ostaje relativno siguran ali postoje određene nuspojave koje mogu pratiti korištenje ginsenga u visokim dozama. Moguće nuspojave povezane s uporabom ginsenga uključuju probleme sa spavanjem, mučninom, glavoboljama i povećanim srčanim ritmom. Žene svibanje iskustvo vaginalni krvarenje ili svolen grudi dok uzimanje ginseng redovito. Dijabetičari bi trebali koristiti ginseng s oprezom jer materijal može uzrokovati pad razine šećera u krvi.